Znači, mi imamo sustav naplate povlaštenih parkirnih karata i u tom sustavu je negdje gotovo 30.000 Zagrepčana koji zbog stanovanja u onim dijelovima grada gdje nemaju parkirnih mjesta, gdje nemaju svoje dvorište i garaže, koriste tu mogućnost koju imaju svi veliki gradovi u Europi. Nije to, te povlaštene parkirne karte nisu posebno samo Zagreb. To ima i Beč, i Minhen, i brojni Varšava, i Budimpešta, i tako dalje. Znači, brojni gradovi u Europi i taj model sasvim sigurno nije idealan. On bi se mogao i poboljšavati. Postojale su neke ideje i u prethodnim godinama da se nešto promijeni. Međutim, Tomašević je došao na ideju da stvar okrene potpuno naglavački. Da postojeće tri zone pretvori, čini mi se, u 24 i da u taj neki krug od, u radijus od jednog kilometra vi ne možete nigdje drugo koristiti povlaštenu parkirnu kartu. To će izazvati jedan opći nered i kaos, a posebno će otežati život građana Donjeg grada. Znamo da je Donji grad pogođen potresom, da je taj potres ostavio velike tragove, da je dio naših sugrađana iselio iz Donjeg grada, da oni nisu krivci što žive u onoj zoni gdje dolaze svi ostali Zagrepčani i žele parkirati i njihov komoditet, njihova kvaliteta života će se s ovim dodatno narušiti, a recimo povlaštenih parkirnih karata na takvih naših sugrađana ima negdje oko 13.000 kad je u pitanju prva zona. Znači, pojednostavit ću, mi trenutno imamo model, ako parkirate ovdje na Mažurancu i tu stanujete, da možete otići na posao ujutro u Novi Zagreb i parkirati tamo, koristiti tu povlaštenu kartu, a recimo naši sugrađani iz Novog Zagreba koji imaju potrebu doći u prvu zonu, dođu ovdje, parkiraju, kad obave svoj posao, vrate se natrag. Međutim, ta rotacija više neće biti moguća. Najvjerojatnije će se dogoditi da će naši sugrađani ostavljati automobile 24 sata parkirane na tom mjestu i neće biti te potrebne rotacije, jer trenutačna rotacija po jednom parkirnom mjestu u gradu Zagrebu kreće se negdje od 3,3 do 4,5 vozila, ovisno o zoni u gradu. S ovom mjerom će se ta rotacija smanjiti. Znači, smanjit će se broj onih koji koriste parkirna mjesta i time će se smanjiti prihodi u proračunu grada Zagreba. Znači, ruši se komoditet građana i kvaliteta života, ali se nanosi se šteta i proračunu Zagreba, parkinga i holdinga. Znači, jedna potpuno nerazumna odluka, jedino gdje možemo razumjeti kao tu težnju Možemovaca da zaista Zagrepčanima otežaju i zagorčaju život u ovom gradu. Na sigurnost biciklista. Ja ovdje s ovog mjesta želim već unaprijed najaviti Tomaševiću da ukoliko se bilo kojim biciklistu nešto dogodi u ovih ovdje 50 metara staze, da će on izravno biti odgovoran. Jer ovo je netko tko nema, ne da nema neke elemente prometne struke, taj nema ni zdravog razuma, da može uopće postaviti ovakvu biciklističku stazu, govorim o ovom južnom pravcu.